na popularnoj 24. nagradi Malačke vozači autokluba Župa Dubrovačka prvi put su ove sezone stigli do prvog mjesta u ukupnom poretku. Iz kluba sretni i zadovoljni zbog ostvarenih plasmana. Potajno smo očekivali, mi znamo da imamo za vrh, možda ne za prvo mjesto, ali među prva tri sigurno, definitivno. I čekali smo neki mali kiksić gdje smo iskoristili u najbolju poziciju. Barović ističe kako je od pet predstavnika Župe Dubrovačke njih četiri ostvarilo prvo mjesto, a upravo je jedino on u trku završio na drugom mjestu. Matija Jurišić je bio prvi u klasi A8, napravio je rekord staze u toj klasi i treći u ukupnom poretku. Niha Sefragić je prvi bio u svojoj najbrojnijoj klasi 16, Denik Metović prvi u klasi 11, Ivan Petrušić u klasi 1 i ja drugi u klasi 6. U ukupnom poretku i dalje vodi autoklub Dubrovnik Racing, a uspjehom na Malačkoj do drugog mjesta ukupno stigla je Župa Dubrovačka. Utrka za prvakom na brdskim stazama nastavlja se već ovaj vikend. Četvrta utrka sezone vozi se u Crnoj Gori, točnije u Kotoru.